za najuspješnijeg trenera ocjenjivački sud je proglasio Tonija Karačića, nogometni klub Široki Brijeg. Igračka karijera Široki Brijeg, Zrinski Grude. Trener, klubska karijera NK Široki Brijeg mlađe kategorije 2004. prvak BiH U19, 2009. prvak BiH U17, 2012. prvak BiH i pobjednik Kupa U19, 2013. pobjednik Kupa BiH U19. Trener senior NK Široki Brijeg, 2004. 5. viceprvak BiH pomoćni trener, 2005. 6. prvak BiH pomoćni trener, 2006. 7. pobjednik Kupa BiH pomoćni trener, 2007. 8. viceprvak BiH pomoćni trener i 2009. 10. viceprvak glavni trener. Trener reprezentacije BiH U19 od 2011. do danas, 2017. sudionik mediteranskih igara 2014. plasman u elitnu skupinu kvalifikacija za Euro s reprezentacijom BiH. Najuspješniji trener godine Toni Karačić, nogometni klub Široki Brijeg. Karate klub Široki Brijeg osnovan je 2008. na čelu s gradonačelnikom Mirom Kraljevićem i ostalim suradnicima i potpomagateljima. Klub je kroz prethodne godine iznjedrio nekoliko reprezentativaca i reprezentativki Republike Hrvatske. Među njima su braća Anđelo i Ivan Kvesić, danas okosnice seniorske reprezentacije Hrvatske, Petra Zeljko, kadetska reprezentativka i aktualna viceprvakinja Hrvatske, Robert Šaravanja, Marko Puhač, Marin Slišković i mnogi drugi. Karate klub Široki Brijeg u protekloj godini osvojio je 103 medalje, od toga jednu svjetsku, Anđelo Kvesić, bronca na svjetskom prvenstvu u Lincu, 9 državnih u ekipnoj te pojedinačnoj konkurenciji u kategorijama seniora, mlađih seniora i kadetskoj konkurenciji. Treneri koji stoje iza ovih rezultata kluba su Daniel Vučić, Marko Miloš, Robert Šaravanja i današnji glavni trener kluba Marin Hrkać. Najuspješnija momčad, karate klub Široki Brijeg. Hrvatski ženski odbojkaški klub Smeč osnovao je 2008. godine nastavnik tjelesnog odgoja Tadija Lasić, želeći odbojkašku sekciju koju je vodio podići na višu razinu i uključiti u ligaško natjecanje. Klub se na početku natjecao u prvoj ženskoj federalnoj ligi, a brojao je 40 igračica mlađih uzrasta. Djevojke su brzo napredovale kroz kvalitetne treninge, te su 2012. i 2013. ostvarile plasman u doigravanje za Superligu Federacije BiH, gdje se i danas natječu. Smeč danas ima preko 100 članica, učenica osnovnih i srednjih škola, a mlađe uzraste vode igračice i seniorke i Tadija Lasić, danas predsjednik kluba. Mlađi uzrasti sudjeluju na brojnim međunarodnim turnirima te se natječu u prvoj ženskoj federalnoj ligi. Seniorsku ekipu čine mahom domaće igračice koje pod vodstvom trenera Ivice Bošnjaka bilježe izvrsne rezultate u Superligi te trenutno drže visoko drugo mjesto koje vodi u doigravanje za Premier ligu BiH. Stoga u klubu počinju pripreme za prelazak u viši rang koji je, sudeći po rezultatima, izvjestan u skorije vrijeme. Na paketu Pecare priča se jedna nova odbojkaška priča. Priča o klubu čiji temelj čine mlade domaće igračice koji iz utakmice u utakmicu okuplja sve veći broj gledatelja, što nagovješćuje nastavak još boljih rezultata uz poruku da najbolje tek dolazi.
najuspješnija ekipa godine, Hrvatski odbojkaški klub Smeć. Rođena je 20. siječnja 93. u Mostaru. Školovanje: osnovna škola Široki Brijeg, srednja škola Gimnazija Fra Dominika Mandića Široki Brijeg, Fakultet fizičke kulture u Mostaru, 4. godina. Sportska karijera: nogometom i tenisom se bavila u vrijeme pohađanja osnovne škole. Nastupala na svim školskim i županijskim igrama. Nogometnu karijeru započela krajem 2014. godine. Kapetanica ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg. Sportski uspjesi: prva ženska liga federacije BiH, 3. mjesto. U lipnju 2016. pozvana u A žensku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. U lipnju 2016. godine drugo mjesto na turniru velikog nogometa u Čapljini, Lipanjske Zore. Na kraju polusezone 2016-17. drugo mjesto u prvoj ligi federacije BiH. Najuspješnija sportašica godine seniorka Marija Stojanović, ženski nogometni klub Široki Brijeg. Anđelo Kvesić rođen je 8. lipnja 95. Odrastao u selu Mavići kod Kočarina, gdje je pokazao osnovnu školu. Završio srednju Širokobriješku gimnaziju Fra Dominika Mandića. Majka Dijana, otac Stipe, brat Ivan i Viktor, sestra Ivona. Karateom se bavi od svoje 6. godine. Trenira u karate klubu Široki Brijeg, gdje je napravio svoje prve korake. Trenutačno student 2. godine Kineziološkog fakulteta u Zagrebu, nositelj crnog pojasa prvi dan. Aktualni osvajač bronce u teškoj kategoriji iznad 84 kg na svjetskom prvenstvu u Linzu u Austriji. Trenutačno živi u Zagrebu, član karate kluba Hercegovina Zagreb, koji je ujedno najuspješniji klub u Hrvatskoj i šire. Reprezentativac Hrvatske već 7 godina, prošao sve selekcije reprezentacije. Proglašen najuspješnijim seniorom grada Zagreba te najuspješnijim seniorom Hrvatskog karate saveza za 2016. godinu. Kandidat je u programu Hrvatskog olimpijskog odbora za olimpijske igre u Tokiju 2020. Trener mu je Daniel Vučić. Ostali rezultati u 2016. godini izdvojit ćemo samo neke od zaista mnogo velikih uspjeha. Trofej Beograda seniori 2. mjesto, Kropen Rijeka 3. mjesto, Gnjano Kup Italija 1. mjesto, Croatia Kup 1. mjesto, Europske sveučilišne igre seniori 2. mjesto i ekipno 1. mjesto, Europsko prvenstvo Montpellier 7. mjesto, Balkansko prvenstvo Istanbul 1. mjesto ekipno, Svjetski kup Laško 1. mjesto pojedinačno i 1. mjesto ekipno, Tatami kup Budimpešta seniori 1. mjesto, Prvenstvo Zagreba seniori 2. mjesto pojedinačno, ekipno 1. mjesto, Zagreb karate kup seniori 1. mjesto, Prvenstvo Hrvatske seniori ekipno 1. mjesto, Prvenstvo Hrvatske seniori pojedinačno 1. mjesto i naravno bronca 3. mjesto u teškoj kategoriji iznad 84 kg na svjetskom prvenstvu u Linzu u Austriji. Sportaš godine Anđelo Kvesić, karate klub Hercegovina. Dobra večer i lijepi pozdrav svima. Evo, ja sam dobio priliku da se zahvalim u ime svih dobitnika nagrada i naravno svoje ime. Čast mi je, zadovoljstvo biti ovdje večeras. Drugi put sam sportaš godine, ali ovaj put sa puno većim i značajnim rezultatima. Zahvalio bih se gradonačelniku grada gospodinu Miri Kraljeviću na iznimnoj podršci, Sportskom savezu Širokog Brijega, svim sponzorima i svima onima koji promišljaju sport i vesele se zajedno sa nama na ovim vrhunskim rezultatima.
Još jedno veliko hvala i ugodna večer. Thank you.